dolazi gost dana! Gost dana! Ovo bi se slobodno moglo nazvati danas prigodno i rubrika Dan poslije, jer referiramo se na jučerašnji događaj. Naime, na Trgu Bana Jelačića jučer se okupilo više od 1000 umirovljenika koji su se na poziv bloka Umirovljenici zajedno odazvali prosvjedu pod nazivom Protiv siromaštva. Njihov prosvjed podržao je i novi sindikat. Istovremeno u vladi je premijer Plenković s predsjednicama sindikata umirovljenika Jasnom Petrović i matice umirovljenika Višnjom Fortunom iznova osnovao Nacionalno vijeće za umirovljenike i starije osobe. Ništa ne može sakriti činjenice poražavajuće koje govore o odnosu vladajuće elite prema toj socijalnoj skupini, ne samo HDZ-ove, već i onih prije, dakle i SDP-ove. Danas je to stanje eklatantno nepravedno i to osobito nakon što su vladajući sebi i stranačkom aparatu, većinom uposlenom u državnoj službi, povećali plaće za 70-80%, koje su si by the way odmah i isplatili sljedeći mjesec, a recimo penzićima su usklađivali i mirovine za 7,5% 3 mjeseca. Cinična dvoličnost države gadljiva je kada i ono malo povećanja mnogima ode na porez na mirovinu, pazite, porez na mirovinu, koje je u rujnu platilo gotovo pola milijuna umirovljenika. Čak 70.000 umirovljenika više moralo je u rujnu platiti porez na mirovinu nego ih je platilo u kolovozu. Naime, prije srpanjskog usklađivanja mirovina, porez na mirovinu plaćalo je oko 35% umirovljenika, dakle njih oko 364.000, a poreznih platiša nakon svakog usklađivanja sve je više, jer... Zašto? Jer rasta mirovina prelaze osobni odbitak od 560 eura. Država je tako od poreza na mirovine bome uprihodila više od 15 milijuna eura u rujnu. Godišnje riječ bi bilo o iznosu od 181,5 milijun eura. Toliko je nelogičnosti i nepravde u izračunima mirovina i općenito tom odnosu prema našim umirovljenicima da ih zapravo u ovom kratkom uvodu i nije moguće pobrojati, a o dijelu svega toga razgovarat ćemo danas sa našim gostom dana, a to je gospodin Milivoj Špika, predsjednik BUZ-a bloka Umirovljenici zajedno, koji je organizirao prosvjed protiv siromaštva na Jelačićevom placu. Gost dana! Zvoniti telefon. I dobar dan, dobar dan. I dobar dan gospodinu Milivoju Špiki i dobro nam došli gospodine Špika. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vam lijepa, evo aktivni ste posljednjih dana jako, pa i medijski. Jučer ste imali jedan okršaj na državnoj dalekovidnici, do toga ćemo se možda malo kasnije dotaknuti. Ali evo, da kažemo, trebao je biti organizirani prosvjed u Rijeci jučer, bio je, jel tako? Bio je simultani prosvjed, ali to više bio okupljanje kao podrška ovom prosvjedu na inzistiranje članova stranke, pa sam onda rekao ok, može, mada nije bilo u početku nije bilo da bude Dobro, da. Ali od viška glava ne boli, jel tako? Da, tako je. Evo, prošao je taj prosvjed. Ja bih čak rekla da se okupio ovako dosta veliki broj ljudi. Nisam očekivala, moram priznati, da će doći i ovaj broj. Nije to neki sad imponzantni brojevi ono, na desetke tisuća, ali jedan ozbiljan broj umirovljenika je evo, odlučio jučer doći na Trg Bana Jelačića i podržati ovaj vaš prosvjed. Kako komentirate prvo to što je jučer prošlo? Kako je to sve prošlo po vama? Da, pa ovako, bili su tu različiti komentari i različite procjene koliko je ljudi bilo. Ovisno o tome kad je netko napravio fotografiju, da li je to bilo u 11 sati sat vremena prije početka prosvjeda ili na samom vrhuncu prosvjeda. Na samom vrhuncu prosvjeda Trg Bana Josipa Jelačića u Zagrebu je bio pun. Dakle, ako je bilo samo 1000 ljudi, onda je pretpostavljam više od 10.000 čekalo tramvaj. Ali to je uopće nebitno. Dakle, u ovom trenutku, da li je, ja sam rekao, neću uopće polemizirati sa bilo kojom brojkom. Slažem se da je bilo, svi ostali su čekali tramvaj. Ono s čime smo mi zadovoljni, ja posebno, to je da je Trg Bana Josipa Jelačića bio poprilično popunjen, da ne kažem pun, i fotografije kažu same po sebi. Dakle, mi smo jučer uspjeli u onoj namjeri koja je bila, a to je upozoriti vladu na ono što se događa, a to je suprotno od onoga što Plenković već mjesecima, da ne kažem i godinama priča, a to je da umjesto one priče o tome kako umirovljenici žive sve bolje, je stvar potpuno suprotna. Umirovljenici žive sve lošije i oni to sami potvrđuju samom činjenicom da svaki put kad
kad se dijeli neki pomoć ili financijski dodatak, obuhvaća sve veći broj umirovljenika. Pa sama ta činjenica kaže da ako vi povećavate broj kojima treba pomoći, da im ne ide stanje na bolje, već na lošije. Da je obrnuto, onda bi rekli da je bolje. Dakle, poruka koju su jučer dobili u vladi im je potpuno jasna i oni znaju što trebaju napraviti, no nažalost, i po onom što su pričali prije prosvjeda, a i tijekom tog famoznog navodnog potpisivanja nekog sporazuma, ne znam uopće što oni s tim žele postići, i onome što je pratilo tu tiskovnu konferenciju, predsjednik vlade je jasno rekao da ne misli povećavati mirovine, jer on kaže da će prosječna mirovina za 4 godine biti negdje oko 750 eura, a moguće i nešto više, a mi kažemo ne, mi hoćemo da prosječna mirovina 60% prosječne plaće bude odmah, što znači da ona već sada trebala biti 790 eura. To znači da on za 4 godine nudi realno smanjenje mirovina. To što će zbog inflacije mirovina nominalno biti veća, ne znači ništa, jer će i plaće biti veće. Dakle, ništa se neće dogoditi na relaciji mirovina plaća. I to je ono što mi želimo mijenjati, a to se ne može mijenjati ovim kozmetičkim izmjenama formuli za usklađenje, koja nota bene nema veze sa voljom vlade, jer je to zakonski regulirano. To se može promijeniti jedino novim izračunom mirovine za sve. Kako bi se dogodilo, odnosno kako se ne bi događalo, da osoba koja je išla prije 10 godina u mirovinu sa potpuno istim uvjetima, sa nekim koji ide danas u mirovinu, imaju manju mirovinu za 200 do 300 eura. E, mi to želimo promijeniti, a bez novog izračuna je to nemoguće napraviti. Vlada to zna, sa njima smo pričali i sa ministrom, međutim, oni odbijaju tako nešto. Ne žele to napraviti. Da, ali nevjerovatno je kako su uspjeli sebi preko noći podići plaće za 80 skoro posto i nema problema s time u budžetu, a za mirovine i evo ovo što sam rekla u uvodu, dakle mirovine za 7,5% su se povećale, usklađivalo se to povećanje, 3 mjeseca je trajalo da se to usklađenje napravi, a evo ova njihova odluka, kako su ju donijeli, sljedeći mjesec su se isplatili te velike plaće. Pa oni su samim tim pokazali koliko, na kojoj razini je njihova empatija prema najpogođenijoj socijalnoj skupini u državi. Dakle, umirovljenici kojih je 1.200.000 je trećina skoro populacije, a i trećina u svakom slučaju biračkog tijela. Oni se prema umirovljenicima ponašaju kao da su to osobe sa posebnim potrebama, kao da ljudi ništa ne razumiju. Ali mi smo im jučer pokazali da umirovljenici itekako razumiju i da su umirovljenici u ovom trenutku kriznih trenutaka njihovi najteži trenutak u životu spremni preuzeti ulogu mladeži i studenata koji bi trebali biti predvodnici promjena, pa i ove naše inteligencije koja se sakrila ne znamo gdje. Umirovljenici su poveli nešto iz čega će se dogoditi nešto što vlada u ovom trenutku moguće i ne razmišlja, ali vjerujte mi, jučerašnji prosvjed je bio samo pokazna vježba za ono što ide, jer mi smo sazvali prosvjed u radni dan. Nikome nismo platili ni tramvajsku kartu, prepustili smo svima da dođu. Ljudi su došli iz svih krajeva Hrvatske, ali oni koji nisu, to su na stotine, na tisuće mailova i poruka podrške i spremnost da u vrlo skoro vrijeme izađemo sa prosvjedima u svim gradovima Republike Hrvatske. S tim, ovaj puta je samo jedna stranka, mi, mala stranka, ne parlamentarna stranka, mi smo organizirali ovaj prosvjed bez pomoći bilo koga. Sljedeći puta će to već biti i malo šire, jer smo mi i na ovaj prosvjed pozvali smo sve umirovljeničke udruge, sve umirovljeničke stranke, ali sve i političke stranke, sve sindikate da nam se pridruže u zajedničkoj borbi protiv siromaštva. Kogod je jučer bio na prosvjedu, vidio je da tamo nije bila agitacija ni za jednu političku opciju, niti je na pozornici bio logo i jedne stranke. Dakle, siromaštvo je nešto što muči populaciju svih stranaka, svih udruga, dakle, neovisno o bilo kakvom opredjeljenju, pozvali smo ih sve. I jučer politika nije bila na prvom mjestu, već borba doslovce za 600.000 umirovljenika koji žive u bijedi, koji žive ispod linije siromaštva. E, to sam vas htjela pitati. Dajte malo, gospodine Špika, naš se premijer stalno hvali rastom mirovina, povećanjima i tako dalje, tako dalje. Dajte malo tu famu razbite. Ja imam pred sobom te podatke, ali željela bih da vi to nam priopćite. Dakle, ukupno je broj korisnika trenutno negdje oko 1.200.000 je umirovljenika, dakle korisnika mirovine. Ali kad se pogleda ona razreda, dakle razredi svota tih mirovina prema broju korisnika, dajte nam malo to razradite. Ispada da zapravo, evo ja ću to možda pojednostaviti i reći, da praktički više od polovica te brojke prima mirovinu negdje između 350 i 700-800 eura. Znači, sve ukupno. Tako je. Pa, mi ako sad napravimo jednu korektnu razdiobu ovih
prava na mirovinu. Dakle, imamo tri ove skupine koje su važne. Dakle, imamo mirovine iz rada, dakle, to je po općim propisima, njih je negdje oko 940.000. To su ovi ljudi koji primaju takozvane radničke mirovine. I imamo još nešto više oko od 180.000 mirovina po posebnim propisima i isto toliko mirovina po međunarodnim ugovorima. Dakle, ako maknemo ove mirovine po posebnim propisima sa kojima oni često manipuliraju kako bi poboljšali ove statističke pokazatelje i maknemo ove mirovine po međunarodnim ugovorima, mi od ovih 940.000 imamo gotovo 3/4 umirovljenika koji su sada obuhvaćeni ovim paketima pomoći. Dakle, to je ta katastrofa koja je. Dakle, vi iznad nekih 750-800 eura imate manje od 200.000 umirovljenika radničkih mirovina. I to je katastrofa. Dakle, to se ne smije dogoditi. Vi jučer koji je bio na prosvjedu, jučer su vidjeli masu ljudi tamo sa 40 godina staža koji imaju mirovinu manju od 500 eura. To se ne može dogoditi, to se ne smije dogoditi. Dakle, ne može se dogoditi da netko koji ima 40 godina staža, otišao u mirovinu prije 10 godina i pod istim uvjetima ovaj danas imaju mirovinu koja je razlika 200-300 eura. Ne, da je normalan ovaj formula za izračun mirovine i ova formula za usklađenje, oni bi danas trebali imati istu mirovinu, a nemaju. I to je problem. A s tim što mi imamo gotovo 350.000 sa ovim minimalnim mirovinama. Dakle, to su one minimalne mirovine koje se računaju brojem godina radnog staža sa 13,5 eura. Mm-hmm. Tih je gotovo 300.000. Pa ti ljudi ne mogu preživjeti. To su prosječne mirovine ispod 300 eura. Da. To je nevjerojatno. To je uopće ne znamo kako žive. Mislim, to su nažalost vjerovatno oni ljudi koji kopaju po kontejnerima, traže hranu, traže boce, svašta se vadi iz kontejnera. Pa nažalost, ja sam jučer na prosvjedu naglasio, Hrvatska je prošla domovinski rat, kad je bilo preko 500.000 prognanika i izbjeglica. Pa Bože dragi, pa svi se sjećamo, nitko nije pokopao po kontejneru, nije bilo beskućnika, sve smo to mogli riješiti. Ali vi trebate znati i da je prosječna mirovina u prosječnoj plaći do 99. godine bila 80%. 99. godine. Zašto recimo to ne tražite? Vi sad tražite tih 60%. Zašto ne tražite tih 80%? To vam je već tada uzeto nepošteno sve. Točno, a točno, ali i ovih 60%, ovi neki pa i takozvani predstavnici umirovljenika kažu to je populistički, vi previše tražite. A sve ovo što smo mi naveli da se traži, da se ispuni do 60%, to košta negdje oko 1.500.000.000 eura koji ih ima u proračunu, jer na planirani proračun za 2024. godinu je gotovo negdje između 3-4 milijarde je suficit, dakle više od planirano. Dakle, u proračunu ima dovoljno novaca. Da, čuj, tako, ima za njihove plaće, valjda onda ima i za penzije. Ne? Ma naravno, alo, pa čekajte, pa nije li to bezobrazluk da oni kažu, a mi smo sebi samo za 80% podigli plaću, jer kao nismo podigli 10 godina plaću, a mi dajemo sad usklađenje umirovljenicima čak. Ali gospodine Špika, to je već greška u startu njihova. Dakle, njih niko nije terao u politiku. Biti političar nije obvezni radni odnos. Mirovina je zasluga za pošteno i vrijedno odrađen radni vijek, a ne nikakva milostinja, niti bilo što treće. To su naši umirovljenici zaradili svojim radom. I još ih je Franjo Tuđman zeznuo još tamo na početku. Znači, ta priča kreće još od početka Hrvatske. Kad je HDZ izgubio ustavnu tužbu, kad je morao platiti par desetaka milijardi onda kuna, morao platiti umirovljenicima obeštećenje, onda su oni brže bolje nakon dvije godine, dakle, prvo smiješnje 99. promijenili su formulu za izračun i uveli formulu za usklađenje i od tada je pakao. I od tada je upravo to. Da. I nikad se nije ovoga to popravilo i pitanje je zapravo kada će se jednoga dana. Ali sad ajmo još ovaj jedan stvarno apsurd svih apsurda, a to je taj famozni porez na mirovinu. Ja ne znam postoji li to igdje na svijetu na ovakav način, dakle da imate pravo na neki odbitak, a onda ste ga prešli pa vas se oporezuje. Mirovinu oporezivati, pa to je stvarno suludo. Dobar dio zemalja Europske unije uopće nemaju porez na mirovine. Dobar dio tih zemalja mirovinu uopće ne računa u dohodak. Jer mirovina, pa to nije dohodak. Da. Nije dohodak. Pa nije, naravno. Da, mirovina je renta na vaš dugogodišnji rad. Dakle, i ta renta ne bi trebala biti opterećena nikakvim porezima. I sad vi zamislite, netko koji je imao, sad idemo na ovaj gornji limit, netko koji je imao mirovinu, recimo 839 eura, on je dobio 60 eura financijske pomoći, a već u sljedeća 3 mjeseca do nove godine će platiti porez za 80 eura. Dakle, više će platiti porez nego što je dobio pomoć. Pa mislim, pa nije li to krajnji idiotizam? Dakle, a u najgorem slučaju su mogli barem podići taj cenzus do one visine
mirovine na koje ima pravo na neku pomoć. Dakle, da se taj dio ne oporezuje. Ovako vi plupate porez i dajete pomoć. Pa to je to besmisleno. Apsolutno. Ali treba, da, i mi smo tražili da ako neće potpuno ukinuti porez, da se minimalno skine ovaj dio do koji ima pravo na pomoć, dakle 840, mada bi bilo sasvim korektno da se podigne taj cenzus na 1000 eura. Ajde, to bi, možemo u ovom trenutku to progutati pa idemo dalje. Isto kao i sa ovih 60% u ovom trenutku. Mi sad tražimo da prosječna mirovina bude 60% prosječne plaće, ali to ne znači da ćemo tu stati, da te idemo step by step. Jer ako bi sad tražili 80, onda ne bismo dobili podršku ovih. Lako smo se uspjeli dogovoriti sa ovima koji nam daju podršku. U ovom trenutku nam je posebno važan i ova politička potpora koja dolazi od strane SDP-a pa i od predsjednika Republike, koji pokazuje interes i pokazuje razumijevanje. I pazite, i on je jedan od rijetkih koji umije napraviti distinkciju između formule za usklađenje i formule za izračun, čime cijelo vrijeme vlada, a pogotovo Plenković, dribla populaciju namećući neka povećanja, u stvari se ne radi o nikakvom povećanju. Da, i baš ta podrška mogla bi vas koštati boljih odnosa očito sa vladom Republike Hrvatske. Plenkovića jako žulja Milanović i on je nanjušio očito u ovom vašem prosvjedu da negdje iza se krije Zoran Milanović i njegova podrška, čak možda ne toliko SDP-a koliko više Zorane Milanović. Mislim, njemu je on veća krpa, ali ono što mene zanima, to je taj klasični HDZ-ovski recept, već godinama iskušan, zavadi pa vlade. Je li vas iznenadila ta susretljivost sindikata i matice umirovljenika? Dakle, u vrijeme dok ste vi prosvjedovali, oni su potpisivali osnivanje Nacionalnog vijeća za umirovljenike sa zapravo glavnim čimbenikom siromaštva, a to je vlada Republike Hrvatske. Pa to je samo još jedan pokušaj distrakcije. Dakle, oni su na svaki način pokušali umanjiti važnost i vrijednost ovog prosvjeda, pokušali su na svaki način demotivirati ljude da dođu, pa su već izmjena da i u prošli petak stavili su na sjednicu Hrvatskog sabora na dnevni red prijedlog SDP-a o promjeni formule za usklađenje mirovina, gdje SDP traži da se ta formula bude na 100%, jer to je samo sa tih 100% bi se zadržala ta jednaka distanca između mirovine i plaće, da bi ne bi dolazilo do daljnjeg pada. Jer ako vi povećate plaću za 10%, a uskladite mirovinu sa 7,5%, dakle 2,5% ste u minusu. I kad to napravite 20 puta, vi ste onda na isti način 20% u minusu. Dakle, samo su to tražili da se zabetonira bar taj odnos, a onda kasnije ide u povećanje. Što su oni htjeli napraviti sa ovim više potpisivanje sporazuma? Ništa, to je jedan jeftini igrokaz prodanih ljudi koji su prodali i izdali umirovljenike za svoj osobni interes. I mi smo osnovali to Nacionalno vijeće za umirovljenike starije osobe, dakle Blok umirovljenici zajedno, Stranka umirovljenika i Demokratska stranka umirovljenika prije, dakle, 2010. godine. Nemaju oni što ponovo osnivati jer se ništa nije u međuvremenu dogodilo, a isto tako, pošto oni nisu sudjelovali na nikakvim izborima, nemaju se oni šta ni konstituirati. A opet s druge strane, cijelo vrijeme trube iz sindikata umirovljenika, koji nije sindikat nego je udruga umirovljenika, oni sa sindikatom nema nikakve veze, i matica, oni cijelo vrijeme trube kako se oni ne bave politikom. Pa onda ujutro bistre ove prijedloge koje će navodno ići na vladu, a to je ono što im Plenković servira da moraju pričati, a onda su popodne politički pregovarači sa vladom. To tako neće ići. Ti ljudi moraju otići jer ti ljudi su izdali i prodali umirovljenike za svoje osobne interese. A Hrvatska stranka umirovljenika, ona u svom programu je imala samo dvije stavke. Da ovaj bude saborski zastupnik i da ovaj drugi bude državni tajnik. To što oni o mirovinskom sustavu i o problematici nemaju pojma i što ih umirovljenici uopće ne zanimaju, nego njihov osobni interes, to je sad drugi par cipela. Znači, mislite da tu ne postoji neki način da se ipak približite jedni drugima i da ipak nekako nadiđete te razlike, zanemarite te ko vas razvlači na lijevu ili desnu stranu i jednostavno u korist umirovljenika probate se nekako zbiti redove? Što se toga tiče, bilo tko, dakle, da smo do prije 5 minuta izmjenjivali pušćanu paljbu jedni prema drugima, ako oni izražavaju spremnost da skupa sa nama se bore za boljitak umirovljenika i za ovo što mi kažemo, pa ja sam s njima spreman sutra sjesti za stol, idemo razgovarati i znači bolji način. Međutim, oni javno kažu kako su za razgovor, kako su za dogovor i suradnju, a onda kad se ugase kamere i mikrofoni, onda zovu okolo svoje ljude, nemojte ići. Sad je bilo tako i za prosvjed. Javno su se svi izjasnili, i Višnja Fortuna, Jasmo Petrović, a mi nemamo ništa protiv, neka naši članovi slobodno idu na prosvjed. Ali ga nisu došli pod
podržati osobno, jel? Ma, nego su bile kod ne Plenkovića. Samo, ne samo to, ljudi mi javljaju sa terena, njihovi predsjednici županijskih gradskih organizacija, zovu ih na telefon, prijetu, nemojte ići. Pa imate dosta tih organizacija koji sudjeluju u nekim programima koji se financiraju iz proračuna ili iz europskih fondova, pa su rekli, pazite, mogli bi vi ostati bez tih novaca. U smislu, nemojte ići to na prođu. To je jako ružno, ako je to istina, to je stvarno ružno. Ružno i žalosno, da. Ali ja sam opet spreman u interesu umirovljenika i sa takvim ljudima pričati. Pazite, i nakon najžešćih sukoba ljudi sjednu za stol. I ja svima njima nudim suradnju, ali nikome, sa nikim od njih ne pristajem na trgovinu. Da. Ali očito ćete morati biti pristati, odnosno biti spremni na neke udarce ispod pojasa. Već smo jučer vidjeli, dakle, u Otvorenome na državnoj dalekovidnici, napadalo vas se zbog nekih vaših prijašnjih poslova kojima ste se bavili. Dakle, rukavice su se skinule, to hoću reći. Dopustite sam. Što se toga tiče, ja bi bio najsretniji da napravo cijelu jednu emisiju o mojoj firmi Šivopromet. Jednoj od najuspješnijih firmi koja je propala jer se moje obitelji prijetilo ubojstvom člana obitelji, ukoliko neću prepustiti to, a informacije radi javnosti. Ja sam imao u najmu 4 robne kuće i 30 dućana ljudi koji su radili jedan na tekstilu i dalmi. Ti ljudi bi završili na ulici da na mene nije bilo. Ja sam te ljude spasio za 2 godine i sve je bilo u redu dok se nije pojavio onaj famozni privatizator koji je rekao, slušaj, od sutra je to moje. Ta ekipa je poput razbojnika upala u 2 robne kuće, pokupili su svu robu, nikad nisu platili i nakon cijele te priče nitko nije ostao bez posla iz moje bivše firme, 500 zaposlenih i nikome nismo ostali dužni, pa ni ja. Dakle, i da ne ostane neizrečeno do kraja, budući ste to jučer rekli u Otvorenome, dakle radi se o gospodinu Miroslavu Kutli, da ne bi sad neko mislio koji je to, o kojem čovjeku se radi. Dobro, gospodin Špika, to smo riješili i sad za kraj već ste vi nešto meni najavili kroz ovaj naš razgovor, ali koje su sad onda te sljedeće akcije, u što sad dalje idete, koje su sljedeće aktivnosti? Dakle, obzirom da je jučer ovaj prosvjed bio ne u smislu političkog prosvjeda, već u smislu prosvjeda protiv siromaštva na kojega smo pozvali sve, sljedeći puta će on biti sa dobrim dijelom i politički obojan, a to znači da sljedeći puta neće samo Blok umirovljenici zajedno biti organizator, već će to biti i druge političke opcije koje nas podržavaju u svemu ovome, a i u zajedničkim nekim nastojanjima. Dakle, mi smo jučer poslali vladi jasnu poruku što hoćemo. Vlada nema vremena i nećemo joj dati vremena da oni mjesecima ili godinama lamentiraju o tome hoće li neće li, pa će ovo sve gurati tamo do nekih sljedećih izbora. Jer te izbore onda oni neće dočekati. Odnosno, mi ćemo iskoristiti sva dopuštena politička sredstva da ih prisilimo da odstupu što je moguće prije. I ako oni misle da se mi šalimo, jučer neka pogledaju poruku, jučer sljedeći puta ne samo da će biti premali trg Bana Josipa Ilića u Zagrebu, nego će biti mali trgovi u svim gradovima Republike Hrvatske, jer ovo sljedeći puta ide puno šire nego što je bilo jučer. A njima dajmo malo vremena, za umirovljenike je to puno vremena. Umirovljenik ne može čekati godinu, 2, 3, 5, jer ovi kojima se danas obraćamo, do godine njih neće 30 do 50 tisuća više biti među nama. Dakle, umirovljenik nema vremena čekati. Umirovljenika zanimaju rješenje odmah i sada, a ne rješenja za 5 ili 10 godina. To nikoga ne zanima. Hvala vam lijepo, gospodine Špika. Mi naravno kao mediji pratimo što će se dalje događati. Puno sreće, puno uspjeha, puno zdravlja vam želim. Lijep pozdrav i do slušanja. Hvala vam lijepo na pozivu. Do slušanja. Doviđenja, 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 dženja. Gost dana! Gost dana Radio Nacionala bio je danas predsjednik Bloka umirovljenici zajedno, gospodin Milivoj Špika. Naglaske iz ovog razgovora i snimku možete naći i na našem news portalu, odnosno news portalu Nacionala, nacional.hr, a naravno u nekoj kasnijoj fazi i na našem YouTube kanalu podcast Radio Nacionala. Što se tiče uređivanja ovoga gosta dana i priređivanja teksta i svega, za sve je kriv ili prav, kako vam drago, Branko Kuzele. Otišao, gost dana! Oso, nema ga više! Oso, čovjek doma!